Dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli na još jedan sat hrvatskoga jezika. Danas ćemo učiti kakve su to potvrdne, a kakve niječne rečenice. Ima li Marko sladoled? Odgovori potpunom rečenicom. Marko ima sladoled. Ovdje Marko nema sladoled. Pozorno promotri istaknute riječi. Ima, nema. Svira li Mirko flautu? Odgovori potpunom rečenicom. Mirko svira flautu. Svira li Mirko ovdje flautu? Mirko ne svira flautu. Crvenom bojom istaknute su riječi svira, ne svira. Jesu li slova šarena? Slova su šarena. Ovdje slova nisu šarena. Pročitaj riječi koje su istaknute crvenom bojom. Su, nisu. Promotrimo. Pročitaj rečenice. Marko ima sladoled. Mirko svira flautu. Slova su šarena. Ovo su potvrdne rečenice. Rečenice kojima se izriče ili potvrđuje da nešto jest, zovu se potvrdne rečenice. Još jednom pročitaj potvrdne rečenice. Kakve su to potvrdne rečenice? Bravo! Pročitajmo sljedeće. Marko nema sladoled, Mirko ne svira flautu, slova nisu šarena. Rečenice kojima se izriče da nešto nije, zovu se niječne rečenice. Ponovno pročitaj niječne rečenice. Kakve su to niječne rečenice? Bravo! Pogledajmo. Pisanje niječnice ni i ne. Rastavljeno se piše ne mogu, ne dam, ne želim, ne smijem, ne znam. Čitamo ne mogu, ne dam, ne želim, ne smijem, ne znam. Sastavljeno se piše nije, nisu, neću, nemam, nedostaje. Još jednom zapamti, niječnica ne piše se rastavljeno od ostalih riječi, osim riječi neću, nemam, nedostaje. Niječnica ni piše se sastavljeno u riječima nije, nisu. Pronađi potvrdne rečenice. Pročitajmo. Zec je u šumi. Je li to potvrdna rečenica? Je, bravo. Ujna ne jede kolače. Ne, to je niječna rečenica. Kako bi glasila potvrdna? Ujna jede kolače, tako je. Kiša nije padala cijelu noć. Je li ovo potvrdna rečenica? Nije. Kako bi glasila potvrdna rečenica? Kiša je padala cijelu noć, tako je. Ivan je napisao lijep sastavak. To je potvrdna rečenica. U ponedjeljak idemo u kino. I to je potvrdna rečenica. Jagoda nije plava. Ovo nije potvrdna rečenica. Kako bi glasila potvrdna rečenica? Jagoda je plava, ali ne bi bila istinita.
Otvorite svoju bilježnicu. Napišite školski rad i naslov potvrdne i niječne rečenice. Prepišite potvrdne rečenice Ivo je pjevač, Ivo zna pjevati i niječne rečenice Ivo nije pjevač, Ivo ne zna pjevati. Zapiši koje riječi pišemo sastavljeno, a koje rastavljeno. Niječnica ne piše se rastavljeno od ostalih riječi, osim u riječima nemam, nemoj, nedostaje i neću, a sastavljeno se piše niječnica ni u riječima nije, nisu. Zaustavi video zapis i prepiši. Zavrti kolo. Odigrat ćemo vježbalicu. Je li rečenica potvrdna ili niječna? Najviše volim zelenu boju. Potvrdna, bravo. Je li rečenica potvrdna ili niječna? Ne mogu pronaći crvenu bojicu. Niječna jer piše ne mogu. Je li rečenica potvrdna ili niječna? Nedavno smo bili na izletu. Rečenica je potvrdna jer kaže bili smo. Preoblikuj potvrdnu rečenicu u niječnu. Marko je jučer bio u kinu. Kako bi glasila niječna rečenica? Marko jučer nije bio u kinu. Bravo. Preoblikuj potvrdnu rečenicu u niječnu. Pronaći ćemo izgubljeno blago. Niječna rečenica glasila bi nećemo pronaći izgubljeno blago. Preoblikuj potvrdnu rečenicu u niječnu. On kupuje novu torbu. Niječna rečenica glasila bi on ne kupuje novu torbu. Ovdje niječnicu ne pišemo odvojeno, ne kupuje. Preoblikuj niječnu rečenicu u potvrdnu. Lucija ne ide u drugi razred. Potvrdna rečenica glasila bi Lucija ide u drugi razred. Bravo! Preoblikuj niječnu rečenicu u potvrdnu. Nisam napisala domaću zadaću. Kako bi glasila potvrdna rečenica? Napisala sam domaću zadaću. Tako je. Preoblikuj niječnu rečenicu u potvrdnu. Ne volim pobjeđivati. Potvrdna rečenica glasi volim pobjeđivati. Samovrednovat ćemo tvoje znanje. Pročitat ću vam rečenice. Ako je rečenica za tebe točna, reći ćeš da. Ako nije točna, reći ćeš ne. A ako nisi siguran ili sigurna, reći ćeš nisam siguran ili nisam sigurna. Pozorno slušaj i reci svoj odgovor. Razlikujem potvrdnu i niječnu rečenicu. Pravilno pišem niječnice ne i ni. Ako ste za obje rečenice rekli da, bravo. Ako ste za neku rečenicu rekli da niste sigurni ili ne, tada ponovno proučite ovaj video zapis. Sretno!
Hvala na pozornosti. Doviđenja.